Što više o tome budemo govorili, to će on biti slabiji. Od kad smo o tome počeli govoriti, negdje u 7. mjesecu, ipak ta publika počinje skidati te kape sa ustaškim simbolima. Ako ništa drugo, mogu reći da smo ih na neki način preodjenuli. Na tim koncertima se nakon ovoga sramotnog zagrebačkog koncerta, bez obzira što je tamo došlo gotovo 60.000 ljudi, više ne skandira ubi, ubi Srbina. Možda za početak to nije mnogo, ali isto tako tvrdim da nije niti malo. Gospodine Kajin, jeste li dakle vi onda za zabranu Thompsonovih koncerata ili nešto drugo? Ma, pazite, mi imamo ovdje dvije polemike. Jedni će tvrditi da, da se ne smije normalno zabranjivati, to je tvrdio čak i HHO, treba tolerirati netolerantne, čime ja apsolutno se ne slažem. Tvrde da njima treba dopustiti pravo na rad, međutim, kao što je i pokazano, naš ustav nota bene počiva u preambuli na vrijednostima antifašizma. I samim time nitko nema prava ustašovati na ovim prostorima. Ne samo to, nego i ustav i svi ostali od kaznenog zakonika nadalje govore ne mržnji, ne ksenofobiji, ne isključivosti. Pa prema tome pitam se što je to kada netko pozdravlja sa rimskim pozdravom i skandira za dom spremni ili jednako tako loše ili još i gore, jer to doista mnogima ledi krv u žilama kada se skandira ubi, ubi Srbina. Mislim da će i Thompson prije ili kasnije, a njegov menadžer koji je prisegao na ustav kao i ja kada je polagao zastupničku prisegu ili kada je polagao prisegu u tom Suzuku, morat će shvatiti da je hrvatski antifašizam onaj koji je Hrvatsku odredio i opredijelio. Nažalost, šta ćemo kada u ovoj zemlji ima još uvijek onih kojima je milija ona Tuđmanova maksima da je NDH bila težnja i hrvatskog naroda. Međutim, barem mi koji smo ostali u ovoj emisiji, složit ćemo se da to niti je bila država, niti je bila nezavisna, niti je kao takva mogla egzistirati. Upravo obrnuto, bila je i genocidna, odrekla se dijela svog teritorija, prije svega mislim ovdje na Dalmaciji, zasnivala se na rasnim zakonima i žalosno je da danas u ovoj zemlji ima još uvijek, pod navodnicima, sljedbenika te ideje. Ja tvrdim da ovi mladi ljudi koji dolaze na te koncerte sigurno nisu toliko naivni da ne znaju zašto se opredjeljuje. Da se njima manipulira, to je točno, ali toliko povijesti znaju da je fašizam, kao što bi rekao Papa Benedikt XVI, zlo protiv Boga, apsolutno zlo i da to zasigurno nije dobro. Čemu taj protest, čemu ta isključivost, čemu ta mržnja, čemu ovakvo demonstriranje tim simbolima, to će možda neki sociolozi... Još jedno pitanje za vaš samo, gospodine Kajin. Vi ste tu spomenuli neke agente, Suzupa, dakle neke obavještajne službe i slične stvari. Ja pretpostavljam da većina građana razumije ipak u Hrvatskoj da cijela ova priča sa Thompsonom i njegovim koncertima nanosi Hrvatskoj štetu i na vanjsko-političkom planu i na unutarnje-političkom i što se tiče nekakve naše evropske budućnosti, da nam to može samo naškoditi. Znači li vam se to ovdje o nekakvoj priči koju kao da namješta nekakav, recimo, kos u vrijeme rata, dakle neko ko zapravo ne voli Hrvatsku i ne radi dobro za Hrvatsku? Pa sigurno da to nije dobro za Hrvatsku. To je najvjerojatnije dobro za njegove privatne interese. Nemamo mi zaboraviti da je on jedini valjda danas pjevač u Hrvatskoj koji na Trg bana Jelačića može privući 60.000 ljudi. Zašto je tome tako? E, time bi se trebali neki drugi pozabaviti. Ja želim, međutim, nešto drugo reći. Nostalgičara za nekim fašizmom, za nekim nacizmom ima diljem svijeta. Međutim, nigdje oni nije im data mogućnost da tako slobodno nastupaju u medijima kao što je to slučaj u Hrvatskoj. Nigdje im nisu dostupne pozornice za njihov nastup, a pogotovo ne da mogu nastupati u nekim raznim televizijskim emisijama i tome slično. U Hrvatskoj je sve moguće i želim vjerovati da ovakve emisije te mlade ljude od Istre pa nadalje mogu podučiti da ovo nije dobro za njih, da ovo nije dobro za kraj u kojem su rođeni i da ovo sigurno nije dobro za Hrvatsku i da to nema budućnosti za nikoga.
Doktore Banac, vaše stajalište je nešto drugačije. Vi ste prosvjedovali protiv zagrebačkog koncerta Thompsonovog, rekavši da je neprimjereno da se na glavnom zagrebačkom trgu, koji ima simboličku i društvenu važnost, održava koncert s kojeg se odašilju isključive poruke koje razdvajaju ljude. Međutim, nakon toga, vaš HHO je stao u zaštitu pjevača Thompsona, osudivši zabranu njegova nastupa u Umagu. Mi smo dali čak tri izjave. Točno je da se prva posebno odnosila na činjenicu da je jedan od najvažnijih trgova u Hrvatskoj, Trg Bana Jelačića, dan od gradonačelnika Bandića za ovaj koncert. I još gore, da je taj koncert plaćen, honoriran novcem svih poreznih obveznika, prema tome i onih koji se ne slažu sa porukama gospodina Thompsona. Ja se naravno ne slažem s porukama gospodina Thompsona. Ja doista mislim da su njegove poruke vrlo štetne, profašističke, o tom nema nikakve rasprave. Međutim, kako se boriti protiv njegovog utjecaja? Gospodin Kajin nije jasno odgovorio je li on za zabrane. Meni je bilo važno znati je li on apsolutno za zabrane ili misli da tu moramo napraviti jednu distinkciju poput one koju smo mi pokušali napraviti. Naime, nismo za to da se javni prostori i javni novac troši na Thompsonu, ali jesmo za to da se Thompsonu ne onemogućava pristup privatnim prostorima iznajmljenim od privatnih menadžera, jer kad bismo mu to zabranili, onda bismo doista bili u jednoj situaciji gdje bismo dovodili u pitanje neka njegova prava. Ne samo njegova, nego i prava gospodina Kajina, jer sve ono što branite mora biti na neki način uopćeno. Zabrane se mogu podnijeti tek kad su vrlo ciljane, vrlo precizne i imaju vrlo jasnih razloga. Gospodin Kajin je govorio o činjenici da je, recimo, svastika, da su stanoviti znakovi, parole i tako dalje zabranjeni u Njemačkoj. To je točno. Također je točno da ti isti znakovi, recimo, nisu zabranjeni u Austriji. Postoji čitava lepeza pristupa nekim problemima. Ja ne branim ni jedan ni drugi model, ali mislim da bi u jednoj zemlji gdje sloboda javnog djelovanja nije neka dubinska tradicija, a tome nisu doprinijeli samo ustaše, nego također i komunisti, da u takvoj sredini ono što trebamo braniti je liberalne vrijednosti. I dok Thompson pjeva čak i nešto s tim se ja nikad neću složiti, on nije takva opasnost kao zabrana svakog njegovog djelovanja pod uvjetima koje sam spomenuo. A dodao bih možda još samo i ovo. Sve ima svoje granice. Mi u Hrvatskoj, bez obzira što je rečeno večeras, a mnogo toga netočnog je rečeno, mogu se na to i vratiti, nemamo organizirani fašistički pokret. Mi imamo, gospodin Kajin je bio vrlo precizan, stanovite ustašo nostalgičare. To imamo. Ali mi nemamo organizirani fašistički pokret. Mi nemamo niti jednu organiziranu stranku koja ima perspektivu ne samo zauzeti vlast, nego nema perspektivu izabrati jednog saborskog zastupnika. To je činjenica. To govori da stvari nisu tako loše kao što neki žele prikazati. I također govori o tome da je jedini pravi pristup ovim problemima edukacija i razgovor sa tim mladim ljudima koji, ja mislim, doista ne znaju mnogo o razdoblju Drugog svjetskog rata, ne znaju čitav niz činjenica, a osim toga, i ovo je ključna stvar, 90. godina dobili su čitav niz poruka sa samog hrvatskog državnog vrha koji idu suprotno svemu ovomu što smo mi do sad večeras rekli. To moramo znati. Ovakva jedna emisija, oprostite, 90. godina ne bi bila moguća u Hrvatskoj, na hrvatskoj televiziji. Stvari su se promijenile. Vi ste govorili da nekakav emigrant gradi spomenik Francetiću gdje god je bilo. To je točno. Jedan čovjek je to napravio. Također je točno da su ulice koje su 90. godina nosili ime bile budaka. Da su spomenici tom čovjeku. Da su spomenici tom istom Francetiću, zbog kojim smo govorili, srušeni. I to pod Sanaderovom vlašću.
To također moramo priznati. Prema tome, apsolutno sam za raspravu, apsolutno sam za to da se posebno mladi informiraju o našoj prošlosti. Na kraju kolega Goldstein i ja ovdje, mislim, to pokušavamo raditi na sve moguće načine. Sve te pojave treba objasniti i kontekstualizirati.